Poštovani gledatelji, dobrodošli u novu emisiju ICT Business TV-a. U ovoj emisiji donosimo vam sve o agilnom pristupu razvoja softvera, o data science-u i svemu što on donosi. Pogledajte što smo vam sve pripremili. Nova paradigma softverske arhitekture. Data science, posao i izazov budućnosti. Na početku emisije donosim vam razgovor sa Gradyjem Bučom, uglednim IBM-ovim stručnjakom koji govori o agilnom razvoju softvera, novim softverskim arhitekturama i novim programskim jezicima, te utjecajem tehnologije na svakodnevni život. Ovogodišnja konferencija tvrtke Cross pod imenom QED 2015 ugostila je jednog od najvećih i najpoznatijih svjetskih računalnih znanstvenika i filozofa te jednog od vodećih znanstvenika u IBM Research odjelu Gradya Bucha, s kojim smo razgovarali o budućnosti razvoja softvera i njegovom viđenju razvoja IT industrije u cjelini. Kada pogledamo razvoj softvera u budućnosti, mogu reći kako je nekoliko faktora koji će utjecati na razvoj softvera i softverske arhitekture. Vidimo to danas, a to pokreće i razvoj softvera i gura ga naprijed. Prije svega, to je razvoj vrlo kompleksnih sustava unutar samih postojećih sustava. Možda zvuči malo metaforički, no to je doista tako. Naime, gradit će se sustavi unutar sustava, odnosno core sustavi, ili će se pak graditi sustavi koji će lijepiti postojeće sustave međusobno u jednu mnogo veću cjelinu. U prošlosti je to bilo stvaranje softverskog ekosustava koji omogućuje stvaranje najboljih API-a koji omogućuju softveru da zaista odradi ono što želimo. Danas gradimo male algoritme koji omogućuju stvaranje pojedinih softverskih modula koji se onda lijepe jedni na druge i daju sasvim novi ekosustav takvom softverskom rješenju. Zato kada govorimo o softveru iznutra, rastu rješenja bazirana na Java programerskom jeziku i JavaScriptu i drugih tradicionalnih programskih jezika. Kada govorimo o rješenjima izvana, odnosno softverskim sustavima, mnogo je tu skriptnih programskih jezika. Pritom treba uzeti u obzir da agilni pristup razvoju softvera prije svega egzistira u softverskim sustavima izvana, manje među rješenjima iznutra. Sada smo svjedoci da se agilni pristup ne odnosi samo na razvoj softvera, već i na strukturu samih tvrtki i korporacija, jer im to omogućuje da i iznutra primjene brze razvojne metode. Dominantni problem danas je svakako skalabilnost agila i njegova primjena. Evolucija u razvoju softvera u biti je počela, te svaka nova linija koda predstavlja korak naprijed u tom procesu, smatra Buč. On smatra kako je kreativnost vrlo važna. Nema inovacija bez kreativnosti, ali i neuspjeha kojeg ne treba smatrati nečim lošim ili pogrešnim. Neuspjeh treba demistificirati jer on u znanosti ne znači nužno zlo, već nužnu potrebu bez koje je nemoguće uspjeti. Sve te promjene u agilnom principu vođenja kompanije omogućuju promjene i u velikim i u malim kompanijama, tvrtkama i korporacijama. Međutim, ono što je važno jest da je čovjek na prvom mjestu, jer bez njega niti jedna tvrtka ne može uspjeti. Velike kompanije koje ne budu spremne na promjene i kojih neće uspjeti provesti jednostavno će nestati. I mislim da im se to zaista i treba dogoditi. Novi Chief Information Officer u IBM-u želi unutar korporacije donijeti agilne principe rada, poslovanja i razvoja softvera u sve segmente poslovanja. Upravo je zahvaljujući njemu došlo do velike transformacije u IBM-u i to po principu agila, jer bez toga ne bismo bili danas uspješni. To se svakako može primijeniti na sve kompanije, bez obzira na njihovu veličinu. Mi to radimo, mi se time bavimo i da nije toga, svakako bismo zaslužili da umremo. Sve te promjene u modernom poslovanju zapravo su odavno poznate i samo se sada nazivaju nekim novim imenima. Izranjaju neki novi pojmovi, kao što je to primjerice cloud computing, koji je poznat iz vremena kada se tako uopće nije zvao i kada su nastali prvi besplatni email servisi, kao što je primjerice Hotmail. I prije je bilo cloud servisa, ali tek su u posljednje vrijeme postali prepoznati kao svojevrstan buzzword u IT industriji, a slično je sada i s lean managementom, agilnim principima.
Industrija se svakako brzo mijenja, stoga će biti zanimljivo vidjeti u kojem smjeru se korištenje tehnologije mijenja, jer danas živimo u eri pametnih telefona, tableta, dolazi internet stvari, no nitko ne može sa sigurnošću reći što donosi budućnost. Moja žena i ja radimo na dokumentarnom filmu s Johnom Hollardom iz Muzeja računalnih tehnologija upravo na tu temu. Na našem webu možete pronaći nekoliko predavanja na temu očekivanja od budućnosti računalne tehnologije, gdje pokušavamo odgonetnuti ono što će se dogoditi. Računalna tehnologija danas se pomaknula u sferu iz onoga što je nekad bila, a to su brojevi, pa je postala simbolična, a danas je poput ogledala svijeta. Ušla je u sve pore svakodnevnog života i rada i nikada više nećemo ići natrag. Ljudi, tvrtke, pa i cijela civilizacija polako se i bez mogućnosti povratka predaju tehnologiji i to onoj računalnoj. U budućnosti, prema mom mišljenju, koevolucija računalnih tehnologija i civilizacije će se nastaviti u smislu da će utjecati na svaki aspekt našeg života. Biće to utjecaja na sve, od rođenja do smrti, od umjetnosti, znanosti, poslovanja, prodaje, pa sve do ratova. Utjecat će to na našu generaciju, ali i sve one koje dolaze, čak i u najintimnijim sferama života. O tome što korisnici danas traže i očekuju od IT rješenja, brzi povrat sredstava, razgovarali smo sa direktoricom prodaje Kroza Vedranom Miholić. Učinkovitost, pa samim tim i način i njezinog dostizanja u zadnje su vrijeme vrlo aktualna tema na svim razinama i u raznim industrijama. Prošle godine ušli smo u intenzivno partnerstvo s njemačkom tvrtkom Agile 42, specijaliziranom za Agile Coaching, a naš zajednički tim od tada intenzivno radi na više projekata u Hrvatskoj na kojima raznim vrstama organizacija pomažemo da sami pronađu svoj put prema boljoj učinkovitosti, ističe direktorica prodaje Kroza Vedrana Miholić. Kada se radi coaching, radi se po principu kojem se ne radi savjetovanje, to jest ne dolazi se s gotovim odgovorima na pitanja, već zajedno s ljudima koji najbolje poznaju svoje probleme, pronalaze se rješenja. Slušali smo na ovom sjajnom predavanju Gradya Bucha o evoluciji softvera, kako su u stvari davni dani razvoja softvera bili nešto čemu mi opet težimo. To je dosta ovakav zanimljiv ciklus života. I da, vremena se definitivno mijenjaju, tehnologije koje se razvijaju nam daju mogućnost da budemo brži i učinkovitiji i ono što se trenutno treba najviše primijeniti je naš mentalni sklop, kako da se transformiramo, da zaista te sve promjene preuzmemo i da isporučujemo kvalitetni softver, onaj kojeg korisnik zaista treba u nekakvoj manjoj jedinici vremena. U tom smislu mi se trenutno bavimo jako puno tim nekakvim baš coachingom, znači otkrivanjem da naši korisnici i organizacije koje se bave razvojem softvera sami shvate na koje sve načine mogu ti procesi biti bolji, kako individualci mogu biti kreativniji, a da opet rade zajedno u nekakvim timovima. I ti svi procesi su užasno zanimljivi. Dakle, svaka organizacija je nekakva poseban organizam koji ima nekakva svoja posebna pravila, ali koji uz male izmjene može biti puno življi i brži i na kvalitetniji način odgovarati promjenama koje su se dogodile. Svaka nova linija koda koju napišemo je svježa, ali vrlo brzo postaje softverski relikt. Na neki način živimo u vremenu koje je istovremeno najbolje i najgore zaraditi u razvoju softvera. Toliko toga možemo napraviti, ali se od nas očekuje da napravimo jako puno unutar premalo vremena u svijetu u kojem se tehnologija neprestano mijenja. Promjene su stoga svuda oko nas. Mi u Krozu smo kao jedna malo dvojaka, dvoglava bi rekla, nadam se ne zvjerka, jedna je koja našim korisnicima zaista razvija softver i tu je iza nas jedno sigurno okruženje u kojem otkrivamo nove prakse i nove načine rada. Nedavno, u stvari trenutno radimo jedan užasno zanimljiv projekt za jednu hrvatsku banku u kojoj je na potpuno agilan pristup od agilnog ugovaranja do product ownershipa kreiramo zajedno sa bankom sve što će oni isporučiti. Dakle, radimo brze i kratke isporuke specifičnih stvari koje u tom trenutku se trebaju dogoditi. Ova naša druga glava, ajmo to tako reći, je malo konzultantska, ona koja pomaže drugim organizacijama da dođu do istog tog nivoa ili svojeg vlastitog, bržeg, drugačijeg u proizvodnji softvera. Ono što najviše vidimo je da i veliki timovi kod naših korisnika i naš vlastiti razvojni tim se treba prilagoditi upravo u tome da razvija konkretnu stvar koja zaista nekom treba, a ne nekakvu specifikaciju i zahtjev koji nastupi pred neko određeno vrijeme, nego da se brzo prilagođavamo otkrivanjem onoga što tržište zaista treba.
svjedočimo mnogim evolucijskim koracima u razvoju softvera, kako u metodološkoj, tako i u tehnološkoj sferi. Agilni razvoj koristi reakciju za promjenu da korisniku stvori kompetitivnu prednost. Gotovo da nećete moći pronaći osobu koja se ne bi složila da je brza i kvalitetna reakcija na promjenu vrlo važna za uspjeh u poslu. Pa ipak, postupci u praksi vrlo često ne slijede ovaj stav. Organizacije često ustraju na prvobitnoj ideji, čak i ako je jasno da se dogodila promjena koja tu ideju čini neodrživom. Hrvatske IT tvrtke odlaze u svijet, sve više projekata u Europi, na Bliskom istoku, u Aziji. Ja mislim da je naš IT u Hrvatskoj sa razlih segmenata zaista jednako kvalitetan ili često i kvalitetniji od onih koje mi srećemo. Ne samo na Bliskom istoku, što bi moglo biti onako očito, nego vrlo, vrlo često i u zemljama zapada se pokaže i da su naši ljudi kvalitetno educirani, da su načini rada koje radimo vrlo, vrlo aktualni i tehnologije na kojima radimo. Tako da rekla bi da smo tu jako, jako blizu ili jednostavno nemamo ono što si rekao na početku, fali nam u stvari tržište, fali nam zanimljivi i veliki projekti i zbog toga je sjajno da hrvatske firme izlaze van i kreću raditi. Ono što svakako vidimo da te nekakve startup mehanizme u glavi polako prebacujemo i u ove enterprise velike sustave i da se više koncentriramo na to da je manje bitan taj tehnološki element, puno je bitniji kreativnost osobna, timska i ta nekakva sinergija u timu. Danas je sve moguće. Jer svi živimo online i zajedno stvaramo digitalnu budućnost. Dođi u Visoko učilište Algebre i pridruži nam se na studiju digitalnog marketinga. Ovo je tvoje vrijeme i ovo je tvoj studij. Dobrodošli u svijet vrhunskih tehnologija za usluge fiksne telefonije, prijenosa podataka, IT-a i najbržeg interneta. Uvjerite se zašto nam je svoje povjerenje dalo tisuće hrvatskih tvrtki. Povećajte sigurnost svakodnevnog poslovanja i znatno smanjite svoje troškove. Dobrodošli u svijet Metroneta, broj 1 Telekoma za poslovne korisnike. Budi pravi unuk i uživi se u Bakin omiljeni program. Budi prava prijateljica i nazovi za rođendan. Hej, Bog! Budi pravi tata i na internetu nauči korake za prvi ples. Slušaj svoje srce i uvijek učini pravu stvar. Odaberi najbolji način za održavanje svih veza. Nikad brže Optima pakete bez mjesečne naknade u prva tri mjeseca. Optima Telekom. Biti prvi je jako dobar osjećaj. Prvi koji će čuti otkud se srca djeteta. Prvi podijeliti njegove prve korake. Biti prvi strijelac svoje momčadi. Prvi prepoznati novi glazbeni hit. Prvi pokrenuti potpuno novu poslovnu ideju. Prvi nekome biti prava ljubav. Budite prvi i surfajte na najbržoj mobilnoj mreži 4G brzinom do 150 megabita u sekundi. Hrvatski Telekom. Živjeti zajedno. Mogu li napraviti mobilnu aplikaciju koja će se povezati na satelitski nadzor prometa? Kako ću zaštititi svoje baze i web servise od upada hakera? Što mi je potrebno da bih animirao 3D likove? Odaberite već danas najbolje stručne studije u Hrvatskoj. Visoko učilište Algebra. Stvarajmo digitalnu budućnost. Najdraža fotografija. Ova ovdje.
Godinama smo se susretali, ali nikad prave prilike. I onda sam odlučio. Dva sam ga dana pratio. Cijelu noć proveo pod nebom usred ničega. Nisam odustajao. I napokon, jednog jutra, nas dvojica, sami, sasvim sami. Savršen signal i kad se najmanje nadate. Zagrli život. VIP. U drugom dijelu emisije pogledajte razgovor sa Robertom Kopalom, koji govori o data science-u, big data, poslovnoj analitici, upravljanju podacima, te svemu onome što oni donose u modernom poslovanju. Danas se sve više govori o izradi naprednih analitičkih rješenja koje uključuju prediktivno modeliranje i big data analitiku u području analize društvenih mreža, segmentacijskih modela, cross-sell i upsell modela, otkrivanja prijevara, predviđanja odljeva korisnika, bodovanja korisnika, rudarenja teksta, upravljanja rizicima i društvenog CRM-a. Napredna analitička rješenja svoju primjenu imaju u telekomunikacijama, financijskim i maloprodajnim djelatnostima, te u javnom sektoru i u zdravstvu. Da bismo mogli odgovoriti na tako nešto, bilo bi dobro prvo sagledati i pokušati odgovoriti na pitanje što je to uopće data science. Danas to je jedna vruća kovanica koja se danas vrlo često spominje, ali čini mi se da postoji jedno nerazumijevanje zapravo tog pojma. Jedna jako lijepa definicija Buzz Hamiltona kaže da pokušavajući opisati data science je kao da pokušavate opisati zalazak sunca. Pokušavate naći riječi, ali zapravo na neki način teško ih nalazite. Ja imam neku svoju definiciju koja kaže da je data science umijeće podatkovnog kuhanja, a da su data scientisti zapravo data šefovi, dakle data kuhari. Naime, ako je to tako, onda su jela su zapravo poslovni problemi. Naravno, postoje recepti, a to su metodologije, tehnologije itd. I postoje naravno i sastojci od kojih kuhate jelo, razne vrste podataka. Dakle, slažete se naravno, nadam se sa mnom, da postoje bolji i loši kuhari. I oni kuhaju po sličnim receptima i pretežno ista jela. Ali neka jela ispadnu bolja, neka jela ispadnu lošija. A neka jela ispadnu zaista izuzetno dobra, zahvaljujući tajnom sastojku, odnosno nekom ingredientu jeli, koji kuhar stavi unutra. Dakle, to su zapravo data scientisti. Istovremeno i craft, i vještina, i art, i dakle, umjetnost. Data šefovi. Jedan drugi pristup kaže da je data science zapravo pretvorba turning data into action, dakle pretvorba podataka u akciju. I zaista proces data science-a mora proizvesti akcija bilan podatak, a to je zapravo intelligence. Dakle, tri su razine podatkovnih resursa, data, information, intelligence, dakle te tri razine treba poštovati u data science procesu. Ovdje bi bilo dobro napomenuti još jedan buzzword, a to je big data, koji također mislim da je malo pogrešno shvaćen i usudio bi se reći možda i ne dobro interpretiran. Naime, svi znamo što uključuje definicija big data, takozvana 3V, odnosno veracity i 4V. Međutim, pravi naziv podatkovnih resursa za data science priču je data lake i on se zaista koristi u tom specijaliziranom data science okruženju puno češće, a podrazumijeva pohranjivanje podatkovnih resursa u svom nativnom obliku sve do trenutka dok ih ne budete trebali, kao da imate neko jezero ili more podataka koje onda koristite kada i ako vam zatreba. Karakteristike data science su također interdisciplinarnost, dakle nužno je koristiti znanja, tehnike, vještine iz različitih znanosti, usudio bi se reći. Na primjer, pri istraživanju, tamo negdje prije 5 do 10 godina sam provodio istraživanje koje se zvala ekonomska analiza međunarodnog terorizma, gdje su kombinirane metode iz ekonomskih znanosti sa ostalim znanostima, da tako kažem. Pa recimo, jedan zanimljiv primjer je da je postojao trend
kojeg ide ovako. Terorističke organizacije su, shvaćajući da obavještajne službe reagiraju na njihove metode, naravno, i prepoznaju njihove načine napada, zapravo su obavještajne službe postale sve bolje u bolje u prevenciji i suzbijanju terorizma i postoje jedan mikrotrend koji je na kraju postao trend, a to je da je sve veći broj terorističkih organizacija nije želio priznati, prihvatiti odgovornost za djelo, pa ste imali eksplozije ili terorističkog djela bez priznavanja počinitelja. Dakle, da biste takav jedan problem riješili, dodijelili nepoznato djelo sa svim svojim karakteristikama poznatom počinitelju, trebaju vam recimo metode poslovne inteligencije. Dakle, interdisciplinarnost je sigurno jedna od ključnih značajki data science-a. Druga je integracija, dakle kako integrirati disparatne setove podataka i naći zajednički nazivnik da biste dobili dodatnu vrijednost. Sljedeće slovo i, da tako kažem, je iterativni proces koji se zapravo na mikrorazini ponavlja i u središtu data science procesa je zapravo fraktalni analitički model. To znači da određeni poslovni problem ili bilo koje druge vrste problem se zapravo mora promatrati multidimenzionalno sa više analitičkih tehnika. Tim okupljen oko mene zapravo barata s nekih 150 analitičkih tehnika u analitičkom portfelju. Fraktalno znači da je određeni problem potrebno razlomiti na sastavnice kojima opet pristupate sa više analitičkih tehnika, pa i na još više sastavnica. Svi su ti pristupi identični, dakle po svom pristupu, zato je to fraktalni, koliko god razlomimo, ista je struktura, do zadnje razine kada napadate poslovni problem sa jednom analitičkom tehnikom. Tada ste rekli došli do atomske analitičke tehnike, do dna, odnosno do središta i vraćate se nazad i opet integrirate i multidimenzionalno rješavate problem. Sljedeće slovo, ima više slova i u tom data science-u, je istinoljubivost. A to znači da morate dati svoju preporuku i bez obzira koliko se to stakeholderu svidjelo ili ne, vi morate stajati iza svojeg nalaza među podacima. Sljedeće pitanje koje on ima pravo postaviti je što da napravim. Naravno i tu morate imati mogućnost davanja preporuka. Još jedno slovo i je igra. Dakle, data science je timski sport. I mora se, tako jedno složenoj disciplini se mora pristupati timski. I zadnje i je insight, a to je da treba vaš posao, vaša vještina, vaše znanje data scientista mora doprinijeti do proizvodnji uvida u podatke. Dakle, umjetnost ekstrakcije znanja nad podacima, bih rekao da je data science definitivno konkurentska prednost današnjice i budućnosti. Data science, znanost tumačenja analize velike količine podataka, korak je dalje od dosadašnjeg buzzworda i koncepta big data, jer se bavi tumačenjem nestrukturiranih podataka kakvi u velikim količinama nastaju svakodnevno, a upravo je traženje poveznica i smisla u toj gomili podataka nešto što može biti od izuzetno velike koristi za današnje stručnjake koji se bave digitalnim marketingom i planiranjem kampanja. Još su neke ključne razlike umijeće analiziranja i umijeće postavljanja pitanja. Relativno mali broj obrazovnih ustanova zapravo uči kreativnost i inovativnost, ali ne samo kao buzzword, odnosno teoretski, koji je svakako koristan, naravno, teoretski dio tog problema, nego kao praktičan predmet gdje se uče neke konkretne analitičke tehnike. Na primjer, morfološka analiza, strukturirani brainstorming, six heads, frakcioniranje itd. Mislim da bi to svakako koristilo budućim analitičarima. Osim toga što je timski sport, potrebna su multidisciplinarna znanja i najčešće se smatra da modern data scientist treba imati tri grupe znanja. Broj jedan su tehnološka znanja, gdje razumijete tehnološko okruženje. Broj dva su u užem smislu matematička i statistička znanja. Ja ću se tu malo ograditi, moj stav je malo drugačiji. Ja smatram da to treba definirati kao analitička znanja, pa je jedan podskup analitičkih znanja matematika i statistika. I treći dio je takozvani domain expertise, a to znači da imate neku ekspertizu i znanje razumijevanje poslovnog okružja iz kojeg rješavate problem. 90. godina je veliki buzzword bio BI. I sa svim što je nosio, osim business intelligence i DVH, odnosno skladišta podataka. Danas zapravo za bavljanje data science-om ne trebate nužno imati
repozitoriji podataka tipa skladište podataka. Još jedna ključna razlika između business intelligence-a i data science-a, možda ključna, način zaključivanja. Kod klasičnog BI-a zapravo način zaključivanja je formalna logika, odnosno deduktivno zaključivanje. Kod data science-a to proširujete sa induktivnim zaključivanjem, znači sa informalnom logikom i radite takozvanu eksplorativnu analizu, a ne samo testiranje hipoteza. Drugim riječima, dok istražujete, vi zapravo postavljate nova i nova i nova pitanja da biste sagledali bit problema. Preusmjeravanje marketinških budžeta prema digitalnom marketingu vrlo je očit trend, no time se ujedno mijenjaju i potrebe u smislu kvalifikacija koje budući stručnjaci za marketing moraju imati. 80% tvrtki povećat će svoje proračune za digitalni marketing, no istovremeno će 80% stručnjaka za marketing morati imati tehnička znanja i tehničku pozadinu, jer klasične marketinške metode i razumijevanje klasične marketinške analitike danas u digitalnom svijetu više nisu dovoljne da biste se uspješno bavili tim poslom. Prednost data scientista, velika konkurentska i komparativna prednost, ako je u stanju prepoznati problem i reagirati na problem dovoljno rano, dok stakeholder ima veliku mogućnost opcija na raspolaganju. Dakle, tada je sigurnost u procjenu, na primjer, ili neki data product ili intelligence product, relativno mala, ali postoje veliki broj opcija na raspolaganju. Kako se približava trenutak odluke u nekom vremenu, opada broj opcija, ali raste pouzdanost. Naravno, nije poanta da zadnji dan, kad više nemate nikakvu mogućnost nego jednu opciju, dati neku preporuku, nego što ranije. Za implementaciju data science-a u tvrtkama postoje nekih 5 faza koje je teško da je moguće preskakati, od kojih je najniža faza collect, odnosno ajmo prikupiti sve podatke koje imamo. Na najvišoj razini data science-a je to advice, odnosno savjetovanje, kada se data science, odnosno analitičari tog profila koriste za davanje krucijalnih preporuka tvrtkama. Također je proces okrenut od reaktivnog ka proaktivnom. Na primjer, ako pogledate ono što se nažalost dogodilo 11.9., model koji je do tada funkcionirao otprilike glasi ovako. Imate fragmentirane podatke, sudara zasute, nakon toga ih integrirate, temeljem integriranih podataka, analizom, izrađujete, da tako kažem, neke premise, temeljem premisa gradite hipoteze i nakon toga možete odlučiti da li se neka od hipoteza realizira ili ne. U tom modelu je problem ovaj. Vi ne možete sagledati hipotezu ako nemate podatak. To znači da vaše upravljanje rizicima je izravno povezano sa količinom i kvalitetom podataka koje imate. To pak znači da na najvažniji izazov, a to je što ne znam da ne znam, nemate rješenje. Sada je proces drugačiji i moderne tvrtke danas i poslovni subjekti bi trebali usvojiti ovaj način funkcioniranja, a to je od hipoteze, od poslovnog problema ka premisama, nakon toga kao da postavite konstrenite zamke na podacima, čekate da podaci stignu ili ne stignu ili aktivno tražite jer znate šta tražite i tada je, kako se kaže, it's pardonable to be defeated, never to be surprised, tada nikad nećete biti iznenađeni, možete izgubiti poslovnu bitku, ali nećete biti iznenađeni. Dakle, proces je potrebno aktivno okrenut od reaktivnog procesa ka proaktivnom procesu. U podlozi mnogih trendova nalaze se metode, poput psihologijske analize ili analize velike količine podataka, data science, čije je razumijevanje ključno za uspješno planiranje i provođenje digitalnih kampanja. Međutim, do takvih znanja danas nije lako doći. Ono s čim sam se suočio, a što me malo rastužilo, što sam shvatio da u Hrvatskoj zapravo ne postoji data science studij, ne postoji osposobljavanje, obrazovanje, koje sigurno nije jednostavno, za data scientista. S druge strane, obrazovanje za data scientista može biti izuzetno zabavno. Jer to je timski sport i to je tolika količina multidisciplinarnih znanja da u jednom trenutku naprosto progledate. I kada progledate, shvatite da možete puno, puno, puno toga postići.
Ovdje smo na Algebri dizajnirali studij koji se zove digitalni marketing i to vrlo sa jednim ciljem koji kaže ovako. Nužno je učiniti pomak, govorimo o gospodarstvu, pomak od digitalnog marketinga, odnosno sveukupni obuhvat, od digitalnog marketinga u užem smislu, ka marketingu digitalne ere. Naime, vrlo skoro više neće biti razlike između digitalnog i nedigitalnog marketinga, nego sve je to marketing nad podacima koji su pohranjeni u digitalnom obliku ili koristimo digitalne tehnologije ili digitalne kanale. To je jedna stvar. A s druge strane, da biste bili učinkoviti u globalnom okruženju, toliko dinamičnom okruženju, vama su zapravo potrebna data science znanja i vještine. I taj diplomski studij digitalnog marketinga pruža multidimenzijska znanja data scientista i vještine od kreativnosti, inovativnosti, strukturiran problem solvinga, statističkih znanja i vještina do prezentacijskih. Recimo, to je zanimljiva vještina koju se premalo spominje. Naime, vi možete biti svjetski data scientist i dobit ćete svoje 2 minute slave da prezentirate svoj vrhunski uradak predsjedniku uprave. Ako vi nemate komunikacijske i prezentacijske vještine, to neće uroditi plodom. Dakle, potrebno je potpuni proces od prikupljanja podataka pa do izlaganja, jeli, obuhvatiti multidimenzijski. I s tim ciljem je dizajniran studij digitalnog marketinga. Poštovani gledatelji, to bi bilo sve u ovoj emisiji ICT Business TV-a. Do sljedećeg puta, doviđenja.